Ljudsko tijelo nije stvoreno da se nosi s uvjetima kakvi se mogu pronaći na najvišoj planini svijeta, Mount Everestu. Osim vjerovatnosti smrti od pothlađivanja i nedostatka kisika, drastična promjena u nadmorskoj visini može uzrokovati srčani i moždani udar, poremećaj u radu bubrega i oticanje mozga. U planinskoj zoni smrti, iznad 7900 metara, razina kisika je toliko niska da se tijelo i mozak počinju jednostavno gasiti. Sa samo trećinom od standardne količine kisika na normalnoj visini, planinari se suočavaju s izglednom mogućnosti delirija. Kad je australski alpinist Lincoln Hall 2006. godine čudesno spašen iz zone smrti, njegovi spasitelji našli su ga kako skida odjeću na temperaturi ispod nule i nekoherentno razgovara sam sa sobom, vjerujući kako se nalazi na čamcu. Hall je bio jedan od rijetkih sretnika koji se uspio izvući iz smrtnog stiska planine. Od 1924. godine, kada su avanturisti napravili prvi dokumentarni pokušaj dosezanja vrha, pa sve do 2015. godine, 283 ljudi umrlo je u pokušaju osvajanja Mount Everesta. Većina njih, odnosno njihovih tijela, i dalje je tamo. 2014. godine bilo je 17 poginulih, godinu poslije 19. Jedno od tih tijela pokraj kojeg planinari moraju proći je takozvano zelene čizme, jedna od 8 osoba umrlih na planini tijekom snježne mećave 1996. godine. Leš, koji je dobio ime po neonskim zelenim planinarskim čizmama koje nosi, leži uvijen u vapnenačku špilju na putu sjeveroistočnog grebena Mount Everesta. Svi koji prođu prisiljeni su prelaziti preko njegovih nogu, koje snažno podsjećaju da je put vrlo opasan unatoč blizini vrha. Vjeruje se kako su zelene čizme zapravo Tsewang Pajor, član penjačkog tima od 4 ljudi iz Indije, koji su pokušali doći do vrha u maju 1996. godine. 28-godišnji Pajor bio je časnik indo-tibetanske pogranične policije koji je odrastao u selu Sakti, koji leže u podnožju Himalaje. Oduševio se kad je bio izabran da bude dio ekskluzivnog tima koji se nadao da će biti prvi Indijci koji će do vrha Everesta stići sa sjeverne strane. Tim je krenuo vidno uzbuđen, ne shvaćajući da ih većina nikada neće napustiti planinu. Unatoč fizičkoj snazi i entuzijazmu, Tsewang Pajor i njegove kolege bili su potpuno nespremni za opasnosti s kojima će se suočiti na planini. Harbhajan Singh, jedini preživjeli iz ekspedicije, prisjetio se kako je bio prisiljen odustati od uspona zbog neprestanog pogoršanja vremena. Iako je pokušao signalizirati ostalima da se vrate u relativnu sigurnost logora, nastavili su bez njega. Tsewang Pajor i njegove 2 kolega doista su stigli do vrha, ali dok su se spustili, bili su uhvaćeni u smrtonosnu mećavu. Nakon toga više nisu viđeni, sve dok prvi penjači koji su tražili zaklon u vapnenačkoj spilji nisu naišli na zelene čizme, zauvijek smrznute u pokušaju da se jedan muškarac bezuspješno zaštiti od oluje. Mislim da svi znaju priče o zelenim čizmama. Otprilike 80% penjača odmara se u istom skloništu gdje leže zelene čizme i teško je ne primijetiti tijelo koje leži kraj vas, ispričao je Noel Hanna, a priča o Pajorovoj smrti prepuna je kontroverzi. Još uvijek nije u potpunosti razriješeno pitanje jesu li Pajor i 2 kolega, Tsewang Smanala i Dorje Morup, poginuli zato što su ostali penjači ignorirali pozive u pomoć, a sve kako bi što prije došli do vrha. Događaje s tog sudbonosnog uspona 1996. godine ovjekovječuje pisac John Krauker, a nedavno je prikazivan i film Everest o tragediji koja je uzela 8 života. O samom događaju zna se gotovo sve. Oluja je smanjila vidljivost, jedna skupina penjača se odvojila, zalutala i umrla.